Sveti Josipe, crkva te štuje kao zaštitnika djevica. Kada muškarac zloupotrijebi svoju spolnost, on postaje suprotno od toga, opasnost za djevice. Ti koji si sve svoje dane proživio uz Isusa i Mariju, pomozi našim muškarcima da ih ljube kao što si ih i ti ljubio i da zajedno s njima kroče kroz sve životne kušnje. Moli za naše muškarce sada kada stojiš pred prijestoljem Boga Oca i pokaži im put kako da postanu ništa manje nego muškarci kakvi On hoće da postanu. Amen. I od duše sveti, proslavi se. Molimo te na osobit način večeras da dublje svi zajedno razumijemo Božji plan sa muškarcem, sa ocem. I molimo te da blagosloviš sve mladiće, studente, sve mlade očeve i muževe, a i one starije. Osobito te molimo da obnoviš one očeve koji su propustili biti ono što ti od njih očekuješ. Proslavi se, Gospodine, po zagovoru Svetog Josipa, Presvete Djevice Marije i svih svetih. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako je bilo na početku, tako je sada i pasta, i uvijek je vijekova. Amen. Sveti Ivane Pavle II. Pomozi nas. Blaženi Miroslave Bulešiću. Pomozi nas. Evo možete sjesti. Evo, dragi mladi, muški i ženski, muškarci i žene mladi, u najboljim godinama, a? U svijetu mladosti. Evo, lijepi vam pozdrav. Današnja tema je teologija tijela za njega, što će reći za muškarce. Prošli puta je bila za nju, odnosno za žene, ali to dvoje naravno povezano i bitno je čuti jednu i drugu perspektivu, jer je to savršeno povezano. Da, da, dobro. Rekli smo onaj neki općeniti uvod u teologiju tijela, sama riječ teologija, govor o Bogu, teologija tijela, govor o Bogu kroz ljudsko tijelo, a ljudsko tijelo je i muško i žensko, dakle jedno i drugo je stvoreno na sliku Božiju i Bog želi govoriti nešto o sebi i kroz muškarca i kroz ženu, kroz njihova tijela, kroz njihovu spolnost, a osobito kroz bračni čin. Bog je ljubav, muško i žensko stvori Bog na svoju sliku, dakle na sliku ljubavi. Muškarac i žena su slika Boga koji u svome biću sebedarna ljubav. I to se onda, ono, rekli smo, osobito očituje u bračnom činu gdje muškarac i žena postaju jedna duša, jedno tijelo, a ne prestaju biti osobe za sebe. Tako su osobe trojstva, po istoj logici, ali na jedan savršen i apsolutni način, ne prestaju biti tri osobe, ali su isto vrijeme jedno. A one su savršeno jedno. Ja?
apsolutno jedno. Muškarac i žena mogu biti savršeno na neki ljudski način savršeno jedno, ali ne opet apsolutno kao što je to u Božjem životu. Ali bračni čin onda u kontekstu blagoslova, sebedarne ljubavi i nježnosti objavljuje Boga, govori nešto o božanskoj ljubavi. Ali pojedini muškarac i žena već na stvorenost, na sliku Božju, kroz svoje tijelo mogu priopćavati Boga, govoriti nešto o Bogu drugima jer su na njegovu sliku stvoreni i u Kristu obnovljeni. Jer je Bog sam postao čovjekom i to isto je temeljna postavka teologije tijela, dakle da ljudsko tijelo biva posvećeno jer ga je sam Bog uzeo, postao pravim čovjekom. Ja? To sve daje jednu posebnu razinu našim tijelima. A opet, one biološke različitosti koje je Bog dao muškarcu i ženi su nešto što je obogaćujuće. Pozitivna različitost koja se nadopunjuje i privlači i tako dalje, već i anatomski su stvorena tijela jedno za drugo, kompatibilna i tako dalje, jel? I otvorena potencijalno novom životu koji tu može doći, jel? Ali ne samo to, nego postoje još neke razlike koje su i hormonalne i tako dalje, ja? Dakle, rekli smo i biološke, i psihičke, i intelektualne za neke stvari, ili žena ima veću intuiciju, intelekt je neki način je usmjereniji za stvari vezane za jednu intuiciju, osjećajnost i tako dalje. To su pozitivne razlike, a dostojanstvo je jednako. I to je temeljna postavka, da nam je dostojanstvo jednako. Muškarac je pozvan prije svega darovati sebe. To se dakle očituje već i u tome. Dobro, sad je bolje. E, jel to Mirjam pripremila na mikrofon? Dobro, sestro, hvala ti. Drugi puta bliže, hvala lijepa. Neka, bitna je volja. Evo, to je to, neka, dakle, neko ima dobru volju. Sestra ima najbolju volju staviti mikrofon i hvala je na te volji. Ali nije dobro stavila. Ali volja je dobra i to treba onda znaš zahvaliti. Tako. Evo, to vam je tipični primjer kako u braku neka nepotrebna svađa nastane. Žena se potrudila oko nečega i ovaj prigovori šta si to tako napravila, a ne vidi njen trud. Da, eto. Treba gledati srcem i onu dobru volju, a onda nekako ljubav i reći da se nešto može drugačije, možda ako je to tako bolje. Vrlo jednostavno. Dakle, šta je temeljni poziv muškarca? Darovati sebe. To vidimo i po toj tjelesnoj anatomskoj dimenziji muškarca koji svoje tijelo daruje tijelu žene. Ta tijela su kompatibilna, žena prima muškarca kao dar i prima život kao dar koji opet kao po nekom počelu dolazi od muškarca. A ona ga prima. Jel? Muškarac je pozvan darovati sebe i darovati život. A taj njegov poziv je iskrivljen istočnim grijehom, kao što je opet i poziv žene nagrđen grijehom koji nas je zatrovao. I umjesto darivanja muškarci često puta pribjegavaju uzimanju, grabljenju. Umjesto da ženu gledaju kao sestru u čovještvu, oni usvode na predmet svoje požude. Po milosti Božjoj muškarac može biti opet oslobađan te požude i živjeti sve više svoj poziv, autentični poziv, da postane dar za svoju ženu. Ja? Ključna riječ teologije tijela je upravo dar, darivanje. Jer Bog je sam u svome životu, u svome biću dar savršen i daruje nam. Daruju se osobe trojstva jedna drugoj, Bog daruje nama i dar života, daruje nam svoga duha, daruje nam spasenje, daruje nam sebe samoga. I logika darivanja je onda važna u teologiji tijela. I to je osobit poziv, dakle, muškarca, darivanje, a ono što je suprotno tomu je grabljenje i uzimanje kao posljedica grijeha. Milost Božja muškarca opet vraća da postane sposoban za darivanje sebe i svoga života. Što muškarca ovako općenito karakterizira i izvanjski, jedna veća fizička snaga, u prosjeku, tako. Ima i žena malo jače, koje bi ga razbile. Kako se zove ona naša što baca Sandra Berković, što baca oni, sve koga baci Markane. Mogla bi tebe tako baciti, letio bi 20 metara. Jel, znači ta fizička snaga moguća je i kod žena, ali ipak u nekom velikom broju slučajeva muškarci su fizički jači, a žena ima jednu veću ljubkost
ljubkost, nježnost, profinjenost tijela itd. u većini slučaja. Ali ne samo tijela, nego i... Ali to ne, dakle, opasno je generalizirati. Zato to i kažem, u većini slučajeva i ne treba, dakle, ukalupljivati to nužno. Dakle, snaga se oduvijek povezivala sa muževnošću, to je normalno na neki način. Iako ne znači da žena ne može biti jaka, nekad i treba biti i žena i tekako i fizički snažna i odvažna. Vidimo mnoge filmove u kojima se superjunaci često prikazuju sa naglašenom dimenzijom snage i muževnosti. Ja? Često su junaci u nekoj dobroj formi, spremni za akciju, ne znam, ja? Ali tu se svega i svačega nadrobi, nažalost, i krivih slika muževnosti. A u komedijama zna biti suprotno, jer se muškarac baš prikazuje nekako kontra te dimenzije jedne fizičke snage i muževnosti, da bi se izrugala neka stvarnost i tako. Znači, muška snaga ukazuje ipak i na nešto dublje, ne samo nešto izvanjsko i fizički, nego da bi muškarac u sebi mogao imati itekako veliku i snažnu unutarnju snagu. Muškarci, dakle, mogu posjedovati veliku unutarnju duhovnu snagu. I to je onaj bit. To je ideal kojemu treba težiti. Evo Sveti Leopold Mandić. Bio je 1,30 m i nešto. Pogrbljen, mucav, boležljiv, nizak, slab, fizički, a snažan muškarac u duhu. 12 sati bi ispovijedao dnevno i više. Snagom duha, snagom te unutarnje muževnosti. I bio otac koji je bio blag, a opet zna usmjeriti, zna opomenuti u ljubavi. Što je treba činiti pravi otac. Dakle, puno je važnija od tog izgleda fizičkoga, puno je važnija unutarnja ta snaga muškarca. Ali moguće je da bude i fizički jači. I u pravilu muškarci jesu fizički jači. Pa šta mu to vrijedi ako nema unutarnje snage? A opet, po pitanju tolerancije na bol, ko je jači? Muški, muškarci ili žene? Žene puno više. Bol rađanja muškarci ne bi preživjeli. Ne bi preživjeli to muškarci, ne bi. Lovre, ti bi umrao na 3 sekunde. Prije prvoga truda bi umrao. Gospodine, primi dušu moju. Prije nego bi počeli, jel? Dakle, da muškarci moraju rađati, bilo bi nas puno manje na svijetu, nego što nas ima. Dakle, evo, tužno je vidjeti muškarca koji, recimo, može pretrpjeti velike napore, odricanja, ono, u teretani, brinući se oko svoga tijela i biti nabildan stvarno, on tu ulaže i vrijeme i napor i znoji se i muči se i tako dalje. A kad treba dojeti nekoj napasti, nekoj duhovnoj borbi, nekoj kušnji, živio sokole. Evo muškarca pravoga. Dobro došao na temu za tebe, Robert naš dragi. Čuješ, Roberte, dakle, ima muškaraca kojima nije teško ono mučit se da bi imali mišiće, znači odriću, silu teretanu, muče se, a opet kad treba odoliti nekoj napasti, kušnji, onda bi imali slabići. Dakle, njihova izvanjska snaga u tom slučaju ne odgovara unutarnjoj snazi na koju su pozvani. Dakle, važna je osim te unutarnje snage i ljepota muškarčeve duše. Imate jednu anegdotu kad je ovaj župnik, sveti župnik Ivan Marija Vianney, obično župnici baš nisu sveti, barem ne, kod proglašenih svetaca. Ovo je jedini kojeg znam, Ivan Marija Vianney. Obično budu Franjevci, Dominikanci, Isusovci, šalim se. Ali Ivan Marija Vianney je stvarno jedan tipični sveti župnik koji je stavljen kao model, primjer pravog svećenika župnika. Ja. Došao je u jedno selo u Francuskoj, zvalo se Ars, a to se zove župnik Arški. To je bila Sodoma i Gomora u tom selu, ništa, ono, katastrofa. Muškarci ste ono, pijanci, virtije, cvatu, kaos, baš ono kaos u cijelom selu, vjera na nuli. I on je tu došao, počeo molit, postit, ljubit i malo pomalo počela obraćanje. Na kraju se cijela župa preobratila. Počeli dolazi busevi iz drugih okolnih mjesta tamo. I su čuli, tamo se nešto događa, nevjerojatno, tako dalje. Sad jedan čovjek isto čuo,
da ima taj neki sveti svećenik i hoću ga posjetiti. Jel? I znati želi, a nije baš bio obraćen. I sad on došao tamo, susreo Ivana Aškoga u blizini crkve, šetao svoga psa i kaže njemu župnik Aške, pogleda ga oči, a isto tako čitao srca, kaže da bar tvoja duša lijepa kao što je tvoj pas lijepi. Ovaj se zbunio. Čekaj, ko si ti da mi to možeš reći, ali rekao je tim jednim pronisljivim duhom, vidio je da u njemu nema te ljepote muške duše, istinske. Nema. Rekao, ovaj pas izvanjski lijep, da barem tvoja duša tako lijepa, ono. Ja? I to ga je potaknulo na obraćanje. Tako vam sveci nekada znaju na obraćanje potaknuti. Dakle, svijet cijeni izvanjske oblike, ali njihova je vrijednost površna. Ako muškarac ne posjeduje unutarnju snagu, on je hodajuće protuslovlje onoga što znači biti muškarac. Tako recimo i, evo, svjedoče mnogi vojnici, i zapovjednici i tako dalje, da često puta se iznenade. Oni koji se čine najjači, fizički najspremniji, kad krene ona prava borba i taj jedan stres u konkretnoj situaciji borbe i taj pritisak, da se oni pokažu kao veće kukavice nego neki muškarci koji su možda i mršaviji, ovako i onako i ponizni, ali imaju tad hrabrost. I su ponizni jer imaju unutarnju snagu. I to stvarno se tako zna dogoditi. Opet vidimo da izvanjski ne znači nužno da prati ono što odgovara stanju duše i osobe unutra. I mnogi kažu da Ivan Pavao II isto ono, bio muškarčin. Herojski je ponio i starost i bolest i svoju smrt, ali ne samo to, nego u susretu s njime mnogi svjedoče ono, ko da te skenira, ono jedan pogled čvrstoće, ali i blagosti i ljubavi. Ono opet čvrstoće jedne, snage, odgovara nutarnje snazi muškarca po Božjem planu. I to je istinu on bio. I u toj nutarnje snazi je mogao odneći oprostiti svom atentatoru, u toj nutarnje snazi se usprotivio ideologiji komunizma, ali opet u ljubavi. I Bog je po njemu, uvelike po njemu urušio komunizam. Kad je došao u Poljsku, prvi puta kao papa, ovi su drhtali, ti sekretari partije. Tresli su se pred njim. A on njima ide u susret. On je tu gazda. Dolazi ono kao poglavar crkve, svoju domovinu. To je to. Svjedeći svojim pogledom, svojim stavom, tu čvrstoću duha i poziva na obraćanje, na ljubav. Pa i te, ajmo reći, ljude koji su tada bili protivnici crkve uvelike, jel? Oni s tom unutarnjom snagom poziva na obraćanje. Evo, za muškarce, ima dalje, za muškarce je važna slika Boga kao ratnika. Zašto? A takvi su muškarci. Ko djeca igraju sa rata i tako dalje. Ha? Sve manje, nažalost, da. A si igrali s barbikom, jel? Dobro. Dakle, muškarac tako funkcionira nekad, ono, ajmo reći ratnički, ali ne u negativnom smislu te riječi, nego jednostavno, ono, spremniji je tako na neku borbu na... I ako se sada muškarcu prikaže Bog kao neki koji je potpuno lišen tih nekih takvih odlika, muškarcima to nije jasno. Čemu se takvom Bogu klanjati? Oni misle da je vjera za žene. Nažalost, jer nisu pravi muškarci, ne razumiju Boga Oca. I onda kažu žena, idi ti voli krunicu, idi ti u crkvu, to je za žene. Totalno promašeno. Jer ne razumiju onu istinsku muževnost. I ne razumiju Boga Oca, da Bog nije neki, ajmo reći, uškopljenik pod navodnicima, neko koji je lišen tih atributa. Dakle, Bog kao sudac, Bog kao kralj na kraju krajeva. Ali u isto vrijeme, koji je dobar, milosrdan i blag, rekli smo da se koriste i slike majčinoga krila za Boga. Pa možemo govoriti o Božjem majčinstvu u prenesenom obliku, jel? U prenesenom značenju. Ali Bog itekako ima i ove atribute koje su muškarcima privlačne. I kad muškarci to shvate, aha, ako to je tako, e to je Bog pred kojim ću ja kliknuti onda. Znači, vjera je nešto muško, itekako. Pa vidjeli ste da je sad muškarci u Irskoj su počeli, u Irskoj. Prvo je počelo u Poljskoj, sad je u Irskoj. Na stotine kleće na koljenima u gradu i mole krunicu. Muškarci kleće na koljenima, mole krunicu. I prikazuju jedno lice muževnosti.
to je to, budi muško, padni na koljena pred Bogom. Jel? I služi svojoj ženi, služi ljudima. Ko pravi muškarac. Budi ratnik, bori se da štitiš svoju ženu. Bori se za dobro, za potlačene. I tako dalje. Evo, tu treba biti muškarac ratnik. I biti spreman na duhovni boj. I muškarac bi u obitelji trebao biti tko? Obitelj je crkva, je, obitelj je crkva u malom. A u toj crkvi otac bi trebao biti svećenik. Svećenik u obitelji, zamislite. Ali budući da ne razumije ovakvu perspektivu Boga, koja je muškarcima privlačna, onda on misli to je za žene, pa neka žena moli u obitelji, šta ću ja moliti, ona moli. Treba bi muškarac često puta animirati molitvu u obitelji. Organizirati, reći, ajde ženo, sad ti moli, ajde sad. To je to, on je uvijek tu pasivni. Bili smo na duhovnoj obnovi, sad za vikend molit ćemo krunicu, nek spontano se javi ko će desetice. Prvu ženska, drugu ženska, treću jedna ženska, rekao čekaj, ajde neki muškarac, sad ste uplašili, ko papci. I onda je uletio šerif ko pravi muškarac, jednu deseticu, Domagoj, i onda opet dvije cure, neko. Ali barem je bio jedan, eto. To je to, muškarac treba poticati na molitvu, molitvu obitelji, biti svećenik u obitelji. Imate dobru sliku za Boga Oca u općenito za i Krista, je li? U kronikama iz Narnije. Ne bi se rekao na prvu, ha? Neko misli to je ono znanstvena fantastika, mi onako neki, ajmo reći, roman za djecu, bajkoviti, maštoviti, ali ima duboku simboliku. Se znali to da ima kršćansku simboliku? Niste? Neki barem, neki jeste. Znam da neki. Neko čekate, jel neko znao? Baš me zanima. Darija, dvoje, troje, pet, dobro, četvora, petero, dobro. Znate o čem govorim, dakle ne lav, jel tako ima lav? Aslan se zove taj lav, dobro. I on je na kraju išao se predati, da ga žrtvuju na nekom oltaru, tamo, kamenom i tamo. I on je slika Krista koji se predao za sve nas. Na kraju on je znao tajnu toga oltara da će uskrsnuti ako se preda, jel? Iz ljubavi da će na kraju uskrsnuti. I onda kao uskrsti došao pobjeći u toj bitci velikoj protiv dobra i zla koja se dvijela i onda je on došao u ključnom trenutku, ali nakon toga uskrsnuć koju doživi. To je sad tematika, jel, tog Aslana. Ima jedna scena u romanu gdje djevojka jednaka pita treba se s njim susresti pa je sva uzbuđena. Se boji, kaže, pita, je li on opasan? Kaže, je, ali ne boj se, on je dobar, on je pravi kralj. E to je to, da Bog je opasan, ali je dobar, on je Bog, ali je kralj. E to je prava slika. Dakle, ne smije se Boga lišiti takvih atributa. Danas nije popularno govoriti o tim dimenzijama, koje su također u Bogu prisutne i više su nego vidljive u Svetom pismu. Čak i u Novom Zavjetu. A da ne idemo u Stari Zavjet, koji je prepun, i možda i previše ti nekih grubih slika ima. Ali sam Isus, koji je ono, vrhunac objave Božje nježnosti i ljubavi, i on tamo je prevrnuo stolove, onaj znao biti srdit prema farizejima. Ali opet u ljubavi i istini. Dakle, muškarci će takvoga Boga slijediti vrlo rado, kao što će slijediti, ne znam, i zapovjednika, njegovi vojnici, koji je spreman isto tako na primjer žrtve i hrabrosti. E sad, ako muškarac voli djevojku, da li je spreman dati svoj život za nju? I mnogi će on zaljubi se, pa dao bi ja život za nju, zna da to neće se realno dogoditi, takva situacija. Kao dao bi on, da se dogodi, vidjeli bi šta bi bilo, pitanje šta bi bilo. E, a da li je spreman umrijeti svoje požudi? E, to nije. Kao dao bi život za nju, a umrijeti svoje požudi, to neće, to ne može. Dakle, tu pada na ispitu. Dakle, nije spreman. Nije spreman žrtvovati sebe, nije spreman biti suzdržljiv. I ipak mu je onda najviše stalo do tijela te djevojke da iskoristi, nažalost. Ako je stalo do osobe na dublji način, bit će spreman na umiranje svoje požudi i poštivanje slobode, savjesti
dostojanstva djevojke i polako s njom graditi jednu blagoslovljenu vezu i pripremati se da je on sazrije na tom putu te veza i hoda, kako bi u braku bili uistinu spremni darovat se, spremni živjeti to na svet i blagoslovljen način. I tu i djevojka raste onda u povjerenju, aha, znam, znači znam da ima muškarca na kojega mogu računati, kojemu je stalo do mene, koje me doživljava, prije svega kao sestru u čovještvu. To vam je zanimljivo. I to uopće nije, dakle, to su biblijske slike. I u pjesmi nad pjesmama se govori, završni govori svojoj ljubljenoj sestro moja, nevjesto moja, golubice moja i razne predivne izraze. Ali čak i sestru moja. To je upravo to. Dakle, sestra u čovještvu, prije svega, istoga dostojanstva kao ja, koju poštujem i ljubim. A onda dolaze ove dublje dimenzije, pa i ova erotska koju Bog onda pročišćuje, lišava sebične požude i osposobljava onda za darivanje i tog erotskog nagona koji biva onda isto blagoslovljeni svijet. To je, ali temelj je kao sestra, to je prvi korak. I to je na kraju kao ono što ostaje, da cijeli život ostaje. Sugovrati sestra i ko je najbolji prijatelj. A opet nešto puno dublje i puno više je tu prisutno. U isto vrijeme. Jedno ne isključuje drugo. Evo, pravi muškarac je spreman umirati svoju požudi, što nije uvijek jednostavno. To imate u Bibliji, ono kod Tobije i Sarja, ako znate. Ono izvještaj biblijski. Kako su svi koji su ono... svi koji su došli k Sari, jeli, u bračnoj noći, prije konzumacije braka, su umrli. I sad dolazi Tobija, šta će biti s njime, oči on umrijet. Ali je došao u svojoj velikoj ljubavi prema njoj, pomolio se zajedno, i dobio poticaj s neba, da se ne boji, da se pomoli, da će biti dobro. On je to učinio i kaže, ti gospodine, znaš da ne uzimam iz pohvate ovu svoju sestru. I on je naziva tu sestrom. To sam nekad čitao na vjenčanjima, to čitanje, Starog Zavjeta. Čita se često i hvalospjev ljubavi, jel? A autor ove knjige, Jason Evert, to je ta knjiga baš Teologija tijela za nju i njega, rađena na osnovu Teologije tijela svetoga Ivana Pavla II. Jer sam autor svjedoči u ovoj knjizi da je na dan svoga vjenčanja izabrao čitanje, izvještaj evanđeoski, dakle, o raspeću Krista. Ono vjenčanje, svi lijepo svečano obučeni, sve romantično, fotografijice, pjesmice, a on lijepo evanđelje o izvještaju muke Krista. Što ljudima čudno, otkud to na vjenčanju? Upravo zato što brak to i treba biti. On kao muškarac da jasnu poruku da je spreman ići na križ za svoju ženu ako treba. Stavlja primjer ljubavi Kristove da on bude središte njihovog braka, pogotovo što se njega tiče. On kao muškarac će to biti prvi spreman da čini tako treba. Ja? Dakle, birali su evanđelje o raspeću i dali snažnu poruku što to brak jest. Na kraju krajeva, gdje se brak isklapa, kako kažu one, imamo mnoge pisme, da je odveden do oltara, a? Do oltara? Da ispred oltara, zauvijek kažeš mi da. A oltar simbolizira šta? Šta simbolizira oltar? Krista. Kristovu žrtvu. Na kraju krajeva Kristova žrtva se uprisutnjuje na oltaru u svetoj misiji. I upravo pred oltarom, koji je simbol Kristove žrtve i ljubavi, tu se događa sklapanje sakramenta braka. I to nam također nešto govori, dakle, o toj dubini ljubavi. Onda jedan je muškarac isto na vjenčanju odlučio, kaže, neću bacati onu podvezicu, to mi je isprazan običaj, katastrofa. Ja ću umjesto toga oprati noge svoje žene.
I sad svi ono čekuju, ono, bacat će se podveznica, ona cirkus, zabava i tako. Pa on kaže, nećemo to, sad ću ja nešto drugo. I svi gledaju, on je on došao svoje ženi pere noge. To jest, poslao snažnu poruku i sliku koju će svi uzvanici upamtiti cijeli život. Lovar, ćeš ti tako? Ti ćeš bacat podveznicu. Bolje da umre silo nego običaj. Nemoj samo da je tata da lutara vodi, molim te, samo to nemoj. To neće, dobro je. Dobro. Evo sad Darija ima nama smijeha, dobro? Da. Evo kaže biblijski Adam, kada je prvi put ugledao Evu, oni su još uvijek bili u stanju nevinosti. Doživljavao je čuđenje, divljenje, bio očaran. Tada je spolna žudnja bila čista. Htio je ljubiti na način kojim će učiniti vidljivom Božju ljubav. Ljubavlju koja je slobodna, potpuna, vjerna i životvorna, ali se po grijehu pokaljala naša sposobnost da prepoznajemo taj poziv. I grijeh sad, i sada Bog ulazi u naše grijehe, lomi ih i obnavlja čovjeka koji postaje sposoban biti sličan tom prvom čovjeku koji nam je biblijski simbolično izrečen kao Adam. Sama riječ Adam znači uzet od zemlje. Čovjek po Božjem zamislu imao je odmah stav divljenja prema ženi, poštovanja, i nije joj bio opasnost. Nije je mogao iskoristiti, nije je htio iskoristiti. Divio je se i žudnju prema njoj imao koja je bila pozitivna i pročišćena. I sad Bog taj put obnavlja svojom milošću. A taj put obnove naše muževnosti i općenito ženstvenosti ljudskoga srca događa se i tekako bolno. To je jedno bojno polje gdje se mi borimo sa požudom, padamo pa se dižemo. Dakle, to je jedna borba, jedna dinamika koja traje. I tu se opet pokazuje koliko je muškarac spreman na tu borbu. Evo, čistoća nije samo pitanje borbe sa požudom, nego da dopustimo Bogu da preobrazi naša srca kako bismo žudjeli za dobrom žene, za njezinom dobrobiti. Muškarac treba moliti da mu Bog tako preobrazi srce da je može istinski uvidjeti ono tajstvo i dostojanstvo žene koje je objavljeno u njezinom tijelu. Ako iskrena srca zamolite Boga, Bože pomozi mi ispravno ljubiti žene, On će vam dati milost da u tome i uspijete. To je preobrazba koja je dugotrajna. To nije stav kratkotrajne odluke, nego strpljive suradnje s milošću Božjom uz umiranje sebi. I to je pravi muškarac, onaj koji umire sebi. Umri muški, bio je film neki, jel? Drugačiji je kontekst, ali je dobar naziv, umri muški, jel? Muškarac koji zadobije novo srce, također zadobije i taj eros koji je blagoslovljen i koji će ga usmjeravati prema onome što je istinito, dobro i lijepo. Tada će muškarac iskusiti puninu erosa koji označuje polet ljudskoga duha prema onome što je lijepo, istinito i dobro. I to će na poseban način vidjeti u ženi. Erotska žunja nije loša sama po sebi, nego treba biti pročišćena. I čistoća ne poništava erotsku žudnju, nego je usavršava. To je bitna rečenica. Čistoća ne poništava erotsku žudnju. Onaj tko živi istinsku čistoću, dakle, on nije sada lišen da nema nikakav eros, nego upravo suprotno. Ima pročišćen. Pročišćen je oči srca i pročišćen taj eros. I živi autentičnu čistoću. Bilo da je prije braka, bilo da je u braku, bilo da je svećenik, redovnik, u svakom kontekstu, dakle, živi čistoću koja ne dokida eros, nego ga pročišćuje i otkriva na onaj pravi način. Dakle, otkriva se na prava muževnost, on je pravi poziv, dakle, biti muškarac, koji onda nije samo tu za svoju ženu, nego općenito za druge. Dakle, i svećenik, i čovjek koji je u braku, i čovjek koji nije u braku, muškarac, može živjeti taj poziv. I njegov naglas može biti pročišćen, i može živjeti blagoslovljeno,
svoju spolnost, pa makar i da ostane sam, da nije niti svećenik, niti u braku, ako ostane sam, opet može, opet ima svoju neku spolnost i erotsku žudnju koju opet Bog pročišćava i koju ne zloupotrebljava i to mu daje unutarnju snagu koja ga pokreće da opet čini dobro, da živi očinstvo na neki drugačiji način. Svećenik je posebno pozvan živjeti to neko duhovno očinstvo, postajati duhovni otac mnogima. Ali čovjek evo, koji nije u braku, niti svećenik, opet može donositi dobre plodove. Između ostaloga je sa tom strašću koja biva pročišćena i stvara neke druge plodove. O radovništvu i svećeništvu, dakle to se doslovno tako uzima, da djevičanstvo je to predanje Bogu, življenje čistoće na taj način da donosi onda obilje duhovnih plodova. Dakle, i takva vrsta spolnosti koja opet u jednoj čistoći i slobodi od sebične požude donosi plod. Svaka čistoća donosi plod. I svaki muškarac koji tako otvore milosti Božje i žena donose plodove svojim životom, plodove Duha Svetoga. Evo ovo su neke slike koje sam spomenuo. Je muškarac koji je tako, u takvom duhu, kako on doživljava ženu. I njezino tijelo, hvali ljepotu njezinoga tijela. Govori joj, sestro moja, nevjesto moja, golubice moja, ranila si me, pod navodnicima, svojom ljubavnju. On hvali ljepotu njezina tijela, uključujući njezin vrat, dojke, usta, lice, pa čak i njezin glas, njezin miris. Potom dodaje sve, lijepa si prijateljice moja i nema mane na tebi. Znači imamo slike i dojke i takvih u Svetom pismu. To je Bog stavio tu s razlogom da bude prisutno. I stavlja ovdje muškarca, zavičnika koji to ne zloupotrebljava, ne gleda u dubini i ljepoti, koji se divi i koji čezne za sjedinjenjem sa svojom zavičnicom. Dakle, sjedinjenje muškarca i žene Bog čini vidljivim svoju ljubav prema čovječanstvu i svoj naum da bude vječno sa nama sjedinjen. Dakle, svaki bračni čin koji je blagoslovljen, on očituje Božju čežnju za nama. Evo, Bog Otac čezne za nama. Muškarac čezne za ženom na poseban način, ima veću tu jednu, veći taj nagon, što opet i biološki uvjetovano. I tu isto on slika Boga Oca. Jer Bog čezne za nama, više nego što mi za Bogom čeznemo. Tako je muškarac koji opet slika Boga Oca, čezne za ženom snažnije nego što ona čezne. I on je taj koji treba dati inicijativu, jel? Koji treba i zaprositi na kraju krajeva svoju zaručnicu. Koji treba pozvati van. Cure, vas pozvao neko od ovih zadnjih dva tjedna? Niko. Eto, klasika, papci. To je to, dakle ne žive muževnost, ne pozivaju. Muškarac daje tu inicijativu i tu je slika onda oca. I zato đavao je udara na očinstvo. Očinstvo je jako napadnuto danas. I mnogi odrastaju bez figure pravog oca u obitelji. Ranjeno, onesposobljeni biti muškarci. Jer đavao želi spriječiti da se objavljuje slika Boga Oca, koja se na poseban način može baš preko muškaraca objavljivati. Zato udara na očinstvo. Ne može podnijeti očinstvo. Zato baš tu udara. Jel? Dakle, evo, molimo da se obnovi po milosti Božjoj očinstvo i muževnost, da Bog podigne mnoge svete muškarce i očeve, koji će objavljivati onda sliku Boga Oca, koji će biti ti inicijatori, koji pokreću ljubav prema ženi, koji pokreću ljubav prema potrebitima, koji žive to na autentičan način. To je to. Evo, to je predivno i to je moguće i Bogu hvala, pa ima takovih muškaraca. Evo, molimo da ih Bog još više blagoslovi i vodi i tako dalje. I da mnogi se otvore toj milosti koji još nisu počeli išnjim putem, da ih Gospodin uvede u tu milost.
i učini ih svetima, sposobnima za sebedarnu ljubav i zaštitničku ljubav. Evo, možete muškarci u sebi moliti, a vi cure prikazujte muškarce, čenito gospodinu po zagovoru svetog Josipa. Isuse, tvoja riječ kaže da su Božje oči 10.000 puta sjajniji od sunca i da vide svaki korak koji čovjek napravi. Tebi je sve znano, čak i moje najskrivenije misli. Prečesto sam vjerovao u pogrešna poimanja snage i muževnosti. Moje su riječi, misli i djela često pokazivali moje otupljene zamisli i sebične motive. Budući da tebi nije ništa skriveno, molim te, spali u meni sve ono što je protivno tebi. Kada me zavede ljepota žene, pomozi mi prepoznati moj poziv da ih ljubim. Kada izgubim iz vida ljubav, pozovi me natrag križu. Pomozi mi biti onakav muškarac kakvoga zaslužuju tvoje kćeri. Učini moje srce velikodušnim, plemenitim i čistim. Amen. Evo, možemo u tišini se pripremiti za svetu misu.